Evo, ja se srdačno pozdravljam, zahvaljujem se što ste odazvali ovoj konferenciji za medije. Naime, danas je u saborskoj raspravi zakon o dopuni zakona o sustavu civilne zaštite. Naime, uspjeli smo prikupiti 30 potpisa saborskih zastupnika kako bi ova dopuna zakona o sustavu civilne zaštite išla u hitnu proceduru. Naime, smatramo da ovaj zakon treba dodatno popraviti u smislu da sve odluke stožera civilne zaštite vezano za pandemiju COVID-19 treba potvrditi Hrvatski sabor. Naime, u zadnje dvije godine zakon o sustavu civilne zaštite je jedan vrlo bitan zakon jer se nalazimo u razdoblju pandemije i sustav civilne zaštite Republike Hrvatske broji 27 članova koje imenuje Vlada, na čelu je načelnik stožera civilne zaštite ministar Božinović, njegov zamjenik je Damir Trut, državni tajnik. Ostali članovi su velikim većinom nepoznati široj hrvatskoj javnosti. Kada malo bolje analiziramo njihove biografije, tu imamo i ekonomista, i pravnika, i inženjera prometa, jednog seizmologa, imamo jednog brigadnog generala. To su ljudi koji jesu stručni u svom zanimanju, ali pitanje je koliko su ti ljudi stručni u zaštiti od COVID pandemije. A često se upravo u medijima od strane vladajućih prezentira da se radi o jednom stručnom tijelu. Imaju svega jednog doktora medicine u stožeru civilne zaštite i jednog epidemiologa, svima nama poznatog Krunoslava Capaka. Dok su recimo ministar Vili Beroš i Alemka Markotić pridruženi članovi, znači oni nisu imenovani od strane vlade tim rješenjem od veljače 2020. godine. Smatramo da je taj stožer jednostavno u dosadašnjim odlukama, a njih je bilo čak 474 u zadnje dvije godine, često donosio političke odluke, a ne epidemiološki opravdane odluke. Naime, često se stožer prilagođavao vladajućoj garnituri, pa se sjetimo da su prve restriktivne mjere donesene tek nakon unutarstranačkih izbora u HDZ-u. Naime, prvi slučaj COVID-19 u Republici Hrvatskoj pojavio se 25. veljače 2020. godine, a prve mjere su donešene tek 19. ožujka. Kada su završili unutarstranački izbori 15. ožujka u HDZ-u, tada se krenulo u donošenje prvih restriktivnih mjera u borbi protiv COVID-19. Znači, do tada zdravlje nacije očigledno nije bilo bitno. Jedna rečenica koju najčešće koriste upravo predstavnici stožera na svojim konferencijama za medije. Stoga smo evo stava da ovaj zakon treba nadopuniti jednim dodatnim stavkom, a to da sve odluke stožera koje su vezane za pandemiju treba potvrditi Hrvatski sabor. Naime, svi znamo sada, pa i laici, da se i kako se ponaša virus COVID-19. Ne moraju se žurno donositi odluke. To nije pitanje potresa, ne daj Bože pitanje rata. Tako da je dovoljno da se jednom tjedno ili jednom u dva tjedna otvori saborska rasprava, pa da oni koji imaju legitimitet, a to su saborski zastupnici koji su dobili povjerenje birača, potvrđuju te odluke stožera. Jer nažalost do sada je stožer jedno čisto političko tijelo u rukama vladajućih koji često prvenstveno donosi znači političke, a ne epidemiološki opravdane odluke. Evo, ja se nadam da će danas biti jedna kvalitetna rasprava i da će i vladajući prihvatiti ove izmjene i dopune zakona o sustavu civilne zaštite, jer samo na taj način možemo vratiti to povjerenje u taj stožer, što smo definitivno, odnosno većina građana u zadnjih dvije godine izgubila. Evo, hvala vam lijepa i otvoreni smo za neka druga pitanja koje imate. Hvala.